Postoje naznake kako će u gradu Bjelovaru aktualni sat gradskog vijeća ograničiti na sat vremena, na što su se požalili vijećnici HSLS-a. Uvodi li se cenzura u rad gradskog vijeća? Pitaju se to bjelovarski vijećnici HSLS-a, koji smatraju da će na predstojećoj sjednici gradskog vijeća biti donešena odluka o kraćenju aktualnog sata na točno 60 minuta. Mi kao gradski vijećnici izabrani smo voljom građana grada Bjelovara. Građani grada Bjelovara od nas traže da postavljamo pitanja i da na ta pitanja dobijamo odgovor. Cilj vijećnika na gradskom vijeću je rasprava, demokratska rasprava, da se raspravlja o problemima, da se raspravlja o stanju u gradu Bjelovaru i tako dalje. Na ovaj način, ako ograničimo aktualni sat na svega sat vremena, mi na taj način kršimo načelo javnosti i kršimo načelo ravnopravnosti gradskih vijećnika. Problemi grada se mogu svesti na samo sat vremena i očito smo grad blagostanja, nastavlja Hrebak. Mi smatramo da se na mala vrata uvodi cenzura u gradsko vijeće. Jedino tako možemo tumačiti ovakav zakonski prijedlog, jer smatramo da na ovaj način postoji špekulacija da će određena pitanja, ja ih zovem teškim pitanjima, da će teško se biti odgovorena javno na sjednici gradskog vijeća i vjerojatno će biti obrazloženje da za to neće biti vremena. Dakle, neću insinuirati da je to tako će i biti. Međutim, čim postoji mogućnost za takvu jednu stvar, to je loša poruka koju šaljemo građanima. Hoće li se uistinu aktualac stisnuti na sat vremena, saznaćemo već za nekoliko dana na predstojećoj sjednici gradskog vijeća.